Fordov specijalni tim inženjera redovito vrši ekstremna testiranja na prototipnim izvedbama vozila, namijenjenih za globalna tržišta. Ispitivanja u ekstremnim vremenskim uvjetima izvode se u najvećem svjetskom klimatskom laboratoriju, McKinley na Floridi. Ekstremni vremenski uvjeti tijekom ispitivanja u ovom sofisticiranom objektu znače temperaturu od minus 40 stupnjeva. Ispitivanja vozila u ovakvim uvjetima pomažu Fordu da dobije odgovore na ključna pitanja, kao što su da li se pojedini dijelovi motora zaleđuju, kakva je vidljivost na snijegu za vrijeme mećave itd. Sve to radi se u cilju poboljšanja kvalitete i performansi vozila. Osim toga, kako bi na najbolji način pomogao vozačima u teškim uvjetima, Ford je proveo ispitivanja među kupcima. Prema povratnim informacijama, uočeno je kako je kupcima jedna od najvažnijih stvari da se grije sve što je moguće. Ustanovljeno je da vozači kao standardnu opremu preferiraju grijani upravljač, grijana ogledala i brisače za odleđivanje. S ovakvim istraživanjima i testiranjima Ford je započeo prije otprilike 5 godina kako bi identificirao specifične tržišne potrebe i očekivanja kupaca. Kao rezultat toga Ford svojim kupcima može ponuditi tehnološke sustave za rješenje njihovih najvećih frustracija tijekom vožnje zimi.